Lijep pozdrav poštovani gledatelji. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Osijek 1862. već godinama ne samo čuva, nego i promiče našu kulturnu baštinu diljem svijeta. Plesove i pjesme bogatstvo narodnih nošnji namjeravaju pokazati i na festivalu u Nizozemskoj, a Lions Club Gea će im pomoći u prikupljanju novca za pokrivanje putnih troškova. Više ćemo doznati od naših gostiju. S nama u studiju su Damir Doležal. Lijep pozdrav. Dobar dan. I Valerija Vuković-Konđa iz Lionsa. Pozdrav. Lijep pozdrav. Za početak, čeka vas jedno novo putovanje, novi izazov, novi stari festival. Čut ćemo da ste već na njemu i bili, ali tako prije ohoho godina, put u Nizozemsku, da čujemo što to pripremate i kada. Znači, prvi vikend u srpnju ove godine pozvani smo na jedan veliki, veliki međunarodni festival. Ja sam imao zadovoljstvo 1993. godine biti na tom festivalu i silno me veseli, ako bude bilo prilike, da nakon tih 31 godinu napravim malo paralelu. Tada je to doista nama bilo prekrasno. Doduše, ja moram reći da smo mi u to vrijeme izlazili iz grada u kojem je još svirala i opća opasnost. Novinari koji su došli iz Nizozemske praviti reportažu u društvu su nas slikali na trgu Ante Starčevića, a ispred županije su bile još složene one vreće sa pjeskom. Da, kad ste spomenuli opću opasnost, ne govorimo o rock bandu opću opasnost, nego doslovno. Nego doslovno se živjelo u jednim još uvijek teškim ratnim vremenima. I onda kad iz takvog jednog, iz takve jedne atmosfere dođete u jedan bezbrižan svijet glazbe, plesa, veselja, Brunsum nije veliki grad. Taj festival je svake druge godine, ali on izuzetno poznat i izuzetno posjećen. I cijeli grad ta tri dana je na nogama i svi kad završe nastupi, a ima ih, ima ogroman defile koji traje gotovo cijeli dan kroz cijeli grad, onda svi dalje nastave zabavljati se na ulici, bezbroj ljudi, ali ono što je meni recimo baš fasciniralo, puno čaša, nijedna slomljena, nijedna nije bila ni polegnuta, nego sve negdje uredno odložene, svi se zabavljaju, svi se dobro osjećaju i stvarno je ostavilo jedan prekrasne uspomene. E pa evo sad, nakon 31 godinu, organizatori festivala su nas ponovo pozvali u Brunsum. To je prilično daleki put. Mi bi trebali putovati autobusom i to do Nizozemske se ima ohoho, ali mislim da se doista isplati otići tamo i kažem posebno me veseli da napravim malo usporedbu što se unutar tih 31 godinu promijenilo. A imaš vremena do festivala, no vjerujem da se već pripremate, slažete koreografije, što ćete tamo izvesti, kako ćete se predstaviti? Pa naravno da uvijek kad idemo želimo na najbolji mogući način se predstaviti, a to zapravo nama i nije problem, jer kad imate originalne narodne nošnje koje same po sebi već plijene, kada imate folklor koji je isprepleten pjesmom, dakle u neku ruku je to i hendikep, jer je teško, pogotovo u prostoru koji nije ozvučen, pjevati cijelo vrijeme, ali hrvatskog folklora bez pjesme nema. I ta pjesma je doista dobra, izuzetno zanimljiva i lijepa. I kada imate mlade ljude koji to sve skupa mogu tri dana izdržati, da onda zapravo nije problem. Naravno, sa našim prelijepim nošnjama, slavonskim, sa našim prekrasnim pjesmama i sa koreografijama iz raznih područja Hrvatske. Vjerujem da će posjetitelji festivala uživati. Već smo evo čuli ne samo da je dug put, nego i košta. Tu je Lions Club Gea uskočio. Organizirate, kao što sam najavila, jedan disco party 9.2. da čujemo o čemu se radi. Ne njeguje samo KUD 1862 tradiciju i naš Lions Club Gea koji je osnovan prije 11 godina. Već dugi niz godina radi humanitarnu djelatnost. Godinama pomažemo, surađujemo i prepoznajemo izvrsnost u sredini u kojoj živimo.
Od samog osnutka poseban mjesec za Lions klub Gea je baš veljača iz razloga što smo mi upravo u tom mjesecu i osnovale naš klub i već dugi niz godina to je mjesec rezerviran za jedan veliki događaj koji se nekad zvao maskembal, a evo već drugu godinu za redom zajedno sa KUD-om 1862 organiziramo disco party. Disco party koji će se održati u petak, 9. veljače. Tema je veselje. Cilj nam je da promovirati sve dobro što nudi ne samo KUD 1862, nego i sve ostale amaterska kulturno-umjetnička društva našeg grada. Evo, gledamo upravo fotografije s prošlogodišnjeg partija. Bilo je, vjerujem, veselo. Posjetitelji su se odjenili u skladu sa nekom temom. Tako je, da. Pa trebamo reći, znači, donacijske ulaznice jesu rasprodane za ovu zabavu, ali na vašim društvenim mrežama kao i na našem ekranu možemo vidjeti ovaj QR kod. Svako tko ga skenira može donirati, jel tako? Tako i pomoći u prikupljanju troškova za KUD. Tako je, da. Dobro ste sve rekli. Znači, još uvijek se svi mogu zainteresirani uključiti. Da. A kako je bilo prošle godine? Prošle godine... Ne sumnjamo da će biti ove godine zabavno. Je bilo puno. Ljudi su dolazili. Svi smo bili veseli, raspoloženi. A KUD je priredio jedan dio svog programa kojim je i podigao veselje na jednu višu razinu. I jako vaše... dobro su se uklopili poslije u zabavu, bez obzira... Disko i folklor idu zajedno. Apsolutno. Apsolutno. Dobra glazba i zabava, to uvijek ide. To nikad nije problem, iako oni su po godinama mlađi zapravo od glazbe koja je bila u nekakva naša najljepša vremena. Ali uglavnom oni tu glazbu poznaju, čak i slušaju i sjajno se zabavljaju. Tako da mislim da su se tako lijepo uklopili da se nije uopće osjećala razlika ni u godinama, ni u, jedino u kostimima. A koliko mi evo znači vama u društvu, evo, pomoć i vaših sugrađana i udruga, organizacije, evo, Lions kluba, niste sami. Nije tako jeftino, jel tako? I nije tako lako skupiti novac za sve te putne troškove za organizaciju, a ipak ne možete ne ići na festivale. Pa znate, ja sam doista jako dugo u tom kulturno-umjetničkom amaterizmu i bilo je uvijek vremena koja su bila bolja i lakša i malo teža vremena. Ono s čim se mi susrećemo, zapravo prvo bih htio reći da je bogatstvo jedne sredine je što je više udruga različitih, to daje više mogućnosti ljudima da se uključe u ono što ih zapravo zanima. To je jedno neprocjenjivo bogatstvo. I dragi moj tajnik, gospodin Čik, je uvijek govorio, ako te zanima kako je neko mjesto napredno, pitaj od kada imaju dobrovoljno vatrogasno društvo. Osijek ima izuzetno dugu tradiciju i kulturno-umjetničkog amaterizma i u konačnici prvi sportski klub je nastao u Osijeku, Streljački, i postale su između dva rata gospodinske udruge, hrvatska žena, katolička žena, židovske žene. Dakle, uvijek su se okupljali, uvijek su radili nešto s čim su oplemenjivali sebe, ali i okolinu u kojoj su živjeli. I uvijek je to bogatstvo i uvijek je divno da ljudi svoje slobodno vrijeme na jedan tako lijep način, kreativan način popunjavaju. I ja mislim da je divno da postoje udruge i divno je da jedne drugima pomažemo i zapravo kroz to i djelujemo, a u konačnici svi se i dobro zabavljamo. E sad, vremena su se doista promijenila i danas nije jednostavno otići, puno je poziva. Evo, mi smo nedavno imali jedan prekrasan poziv na Siciliju, ali ona je toliko daleko i toliko je komplicirano i festival i predugo traje, tako da je i ljudima teško dobiti godišnji 10 dana i 10 dana izostati škole. Ali u konačnici uvijek kad dođe nekakav festival, prvo se pitaš, a kako sad tamo otići? Ja?
Jer ovaj način na koji se financira kulturno-umjetnički amaterizam zapravo i ostalo je sve vezano uz određene projekte i projekat rješava samo jedan segment. Mi možemo preko projekta nabaviti nove nošnje i nove instrumente. Dakle, on je ovaj ciljen. Vi imate hladni pogon, pogotovo kada se radi o ovakvom jednom ansamblu koji ima ogroman fundus prekrasnih originalnih narodnih nošnji, ogroman fundus instrumenata, o notnim materijalima, o svemu tom, i sve to treba i održavati i čuvati i pratiti i popravljati i dokupljivati. Dakle, nešto čemu mi zapravo uopće ni sa strane, mi sa strane ne razmišljamo. Tako da taj uvijek čovjeka veseli kad dođe nekakav poziv, ali odmah prvo pitanje ti je, aha, sad taj autobus do, ne znam, Slavonskog Broda, Karlovca ili bilo gdje dalje, košta toliko, a odakle? Nemaš sad projekat da odmah to riješiš. E, tako da zbog toga zapravo se često puta nađemo u situaciji da jednostavno ne možemo se odazvati na poziv jer su sredstva ograničena. Da, nažalost, niste jedini i drugi muku muče s tim, ali evo, koliko ide, ide. Valjda će da vam put se naprijed nekakav malo bolji sustav financiranja tog sveg skupa. No eto, zahvaljujući dobrim ljudima, sve se da riješiti, jel tako? Ma ja sam samo htjela dodati da usprkos svim tim poteškoćama mi nemamo problem u ocjenjivanju i valorizaciji rada naših društava. A samo ću podsjetiti na činjenicu da je i Bećarac UNESCO zaštićeno nematerijalno dobro. Dakle, nema se tu šta dodati, treba samo podržati. A vi podržavate u Lionsima i ostale, jel tako, akcije. Nije to samo Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Osijek 1862. Da. Pa Lionsi su u stvari sastavni dio, u stvari naš klub Lions klub Osijek. U Osijeku postoji još Lions klubova koji se međusobno podržavaju i međusobno surađuju. Naš klub, kako sam već i rekla, već 10 godina se trudi prepoznati potrebe sredine u kojoj živimo i ponuditi neka rješenja. A svjedočili smo da čak i mala pomoć ljudima jako puno znači. Plan svih Lionsa je godišnja pomoć 200 miliona ljudi. Dakle, Hrvatska je podijeljena po zonama, zone po regijama. Sve skupa nas djeluje oko 60 Lions klubova. I ja ipak mislim da smo mi jedna snaga. Kako ne, evo, korak po korak i pomoć po pomoć i doći ćete do tih 200 milijuna ljudi. 200 milijuna ljudi, da. Eto, među njima su dakako i Osjećani. Moramo, znači, još jednom podsjetiti donacijski kod, jel tako? Ako neko želi pomoć, može se pronaći na vašim društvenim mrežama. Tako je, na našim društvenim mrežama je kod, odnosno uplatom. Svako može pomoći ovoj akciji, ovoj velikoj stvari za koju se priprema KUD 1862. Da, krenuli ste evo na vrijeme sa senzibiliziranjem javnosti, tako da ne sumnjam da ćete uspjeti evo do ljeta prikupiti potrebna sredstva. Vjerujem da hoćemo. Vjerujete da hoćete, a vjerujem u imi. Naravno, u sve to redovito vježbate, trenirate, primate nove članove. Uvijek. Kako stojite s mladima? Uvijek to pitamo s podmlatkom. Dakle, mi u same organizaciji imamo one najmlađe, to su oni mali uzrast. Folklorna igraonica i folklorna radionica. Imamo isto tako i mlade tamburaše, jer bez podmlatka nema ništa, ali recimo značajan dio, ipak moram reći, članova su i mladi ljudi koji dođu studirati u Osijek, što je krasno, oni su već u pravilu folkloraši, oni već prilično vladaju scenom i nastupom, znači trebaju naučiti koreografiju, vrlo brzo se mogu uključiti. Ali svi ostali mladi, evo, opet pozivamo, dođite, ugodno iskoristite svoje vrijeme i aktivno, zapravo 2 sata aktivnog plesa je prekrasna i tijelo vježba.
u konačnici poslije toga je i druženje i odlasci na ovako lijepe i zanimljive turneje, tako da doista se isplati. A kako vi stojite u Lionsicama i sa slobodnim vremenom i sa članstvom? Akcija, kao što znamo, ne manjka. Da, pa nama je zadovoljstvo raditi to što radimo, zato što naprosto vidimo rezultate svoga rada. Svake godine imamo predsjednicu koja svojom energijom zada projekte koje mi s radošću i odradimo do kraja godine. Nekoliko je projekata s kojima bi se ja jako rado pohvalila, to jest podsjetila da smo ovog Božića imali jednu veliku akciju koju smo mi nazvali Samo se srcem dobro vidi. Naime, odlučili smo pomoći očnom odjelu Osijek pri nabavci jednog uređaja, oftalmoskopa, uređaja koji pomaže pri dijagnostici kod novorođenčadi. Dakle, ta akcija je toliko polučila rezultat da osim tog uređaja mi ćemo uspjeti i popraviti i obnoviti prostoriju za istu tu nedonošćad. Tako da više nego smo zadovoljni aktivnostima koje smo proveli evo u 12. mjesecu. Moramo spomenuti još fonda Lunga. Osnovan. Da. Naime, naša članica Sanja Račić nam je ostavila u nasljeđe to ime Alunga, a kako nas je ona učila, to na jeziku aboriđina znači sunce. Dakle, ona je nakitom koji ona izrađivala malo sunca ženama nudila. Dakle, to nam je ostalo u nasljeđe. U dogovoru sa njenom obitelji mi smo preuzeli to ime i osnovali smo fond Alunga. Naime, cilj i plan nam je pomagati darovitim studenticama u potrebi, uglavnom prilikom školovanja. Mislimo nastaviti, mislimo intenzivirati i mislimo se tim baviti dokle god postoji Lions Club Gea. Jako lijepo vrijeme nam leti u ovom studiju, imamo neki vremenski procjep, ali moramo svakako spomenuti. Obilježili ste 200. obljetnicu rođenja Paje Kolarića 2021. Je li tako? Izveli ste na koncertu svih njegovih 12 sačuvanih pjesama, a koje se odnedavno, od jučer, mogu preslušati i na CD-u. A prije nego što nešto nam ispričate o CD-u, ja predlažem da mi poslušamo dijelić, mali dijelić tog koncerta. Evo da naši gledatelji mogu dobiti uvid u te pjesme. Uživali smo u ovom dijeliću tog koncerta, ali kao što sam rekla, možemo sada te pjesme poslušati i na CD-u. Tako je, zapravo se spontano dogodilo. U startu nismo uopće imali namjeru raditi jedan CD, nego smo radili jedan koncert svečani Pozdrav Proljeću i Paji Kolariću, a povodom 200. obljetnice rođenja. I tada smo izveli sve njegove pjesme, vidjeli smo malo kako je to bilo sjajno. Ispričali priču o njegovom više nego zanimljivom životu
I onda se samo po sebi nametnulo, pa imamo sad svih 12 pjesama, nikad nitko ih nije sakupio i snimio. I onda smo krenuli, evo, dosta dugo je to trajalo, jer opet je trebalo pronaći financijska sredstva, trebalo je zapravo sve to i snimiti. Radili smo u studiju kod gospodina Nikolina i evo napokon... Uspjeli smo, da, i napokon je gotovo i mi se nadamo da ćemo uskoro imati jednu lijepu promociju, a vjerovatno prije našeg svečanog koncerta u HNK-u. Spomenak pa, jel tako se zove? Tako. CD. Odlično, naravno pratit ćemo, javit ćete nam kad je promocija i najavit ćemo naravno i našim gledateljima. Stigli smo evo do kraja emisije, kao što sam rekla, vrijeme brzo leti. Hvala vam i ostanite i dalje ovako vrijedni. Hvala vama. Hvala vama. Dragi gledatelji, pratili ste još jedan otvoreni studio. Hvala na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.